Dobar dan, dragi moji pratitelji. Ja sam Edin Džeko, igrač sam Inter Milana I bosansko-hercegovačke reprezentacije. I drago mi je što mogu najaviti Diabetes I sport video emisiju. Biti uspješan nogometaš I osvajati trofeje najljepši osjećaj na svijetu. A biti uspješan sportaš s diabetesom tip 1 te osvajati velike medalje s takvom dijagnozom je zaista nešto posebno. Ti sportaši su nam svima velika inspiracija I uzori kako ne postoje granice koje ljudska volja I trud ne mogu savladati. Siguran sam da će prepričana životna iskustva vrhunskih sportaša I dijabetičara o njihovim velikim sportskim uspjesima pomoći svim mladim sportašima I djeci koji su se morali suočiti sa istom dijagnozom. Jedna od misija Diabetes I sport video emisije je stipendiranje malih dijabetičara kako bi im se pomoglo slijediti I ostvariti snove. Zato postanimo članovi Diabetes I sport klikom na www.patreon.com/diabetessport. Poslušajmo priče slatkih prvaka o njihovim uspjesima prema tronu I borbi s dijabetesom tip 1, jer oni su nam svima zajedno jedna velika inspiracija.